Na sjednici Senata Sveučilišta u Mostaru otvoren je integrativni put ka nastavi i nastavnom procesu na ovoj visokoškolskoj ustanovi, što znači da će ona biti prilagođena evropskim standardima. Mi današnjim danom započinjemo snažnu reformu ovog segmenta rada sveučilištu i želimo sveučilište približiti evropskim standardima. Ono što je važno, vrlo aktivnu ulogu danas će imati studenti i oni će najizravnije kreirati buduće nastavne procese i nastavu na sveučilištu u Mostaru. Ta sinergija treba dati nove rezultate i mi danas želimo poručiti svim budućim studentima da se sveučilište u potpunosti priprema za evropske standarde. Da bi ostvarili strateški cilj obrazovanja i obrazovanja stručnjaka sa prepoznatim profilima na tržištu rada i da bi podigli kvalitetu nastave, na sjednici se raspravljalo o 5 tematskih cjelina. Da bi ostvarili strateški cilj obrazovanja i obrazovanja stručnjaka sa prepoznatim profilima na tržištu rada i da bi podigli kvalitetu nastave, na sjednici se raspravljalo o 5 tematskih cjelina. Te cjeline obuhvatile su nastavnike u naučno-nastavnim i umjetničko-nastavnim zvanjima, kvalitetu nastave, studente za koje su kazali da će im biti partneri u ovom procesu, zatim nastavni proces u užem smislu, infrastruktura i zadnja oblast bili su pravni akti i oblast visokog obrazovanja koja je uređena aktima koji su na razini države, federacije i one koje donose oni kao sveučilište. Nama je cilj da svaku oblast djelovanja nastave i nastavnog procesa uredimo na način da donesemo pravilnike, da te pravilnike primjenjuju profesori sa fakulteta, a da se one specifičnosti koje su vezane za studijske programe na nekim fakultetima urede posebnim odlukama. Na sjednici su analizirane pristigle preporuke od institucionalne akreditacije koju je provela Agencija za visoko obrazovanje i kvalitetu Bosne i Hercegovine, kao i prijedlozi koji su upućeni od Međunarodne akreditacijske skupine koja je posjetila i izvršila reakreditaciju sveučilišta u 2017. godini. Tomić ističe da su očekivanja velika od ove sjednice, te kako se radi o novoj fazi budućeg, savremenijeg, modernijeg i snažnijeg sveučilišta.